Dragi i poštovani, dobrodošli u ovaj video. Drugačiji video od svih koji su bili do sada i vjerujte, drugačiji od svih onih koji će biti u budućnosti. Vjerujem da ste se svi u posljednje vrijeme zapitali što se to događa s ovim svijetom u kojem mi živimo. Od dana svoga rođenja pa do danas i sami uočavate mnoge promjene i susrećete se sa činjenicom da ovaj svijet u kojem živimo nije više isti. Ovaj svijet za nas je postao neljubazan, neprihvatljiv i nedobronamjeran. Znanstvenici nas uvjeravaju da je Zemlja stara nekoliko milijardi godina, ali također u posljednje vrijeme smo svjedoci velikih i drastičnih promjena kojima svjedočimo. Veliki pad standarda, drastično smanjena kvaliteta prehrambenih namirnica, razvoj raznih čudnih novih bolesti, umjetna tehnologija, digitalizacija osobnih dokumenata, ograničavanje prava i sloboda. Ukidanje mesa kao namirnice i uvođenje nekih novih namirnica za prehranu poput crva. Mjere koje uvjetuju slobodu na rad i onemogućavanje svakog pojedinca da sam donosi odluke o sebi samom. Razvoj novih tehnologija u svrhu medicine, pametni mobiteli, kontrola i onemogućavanje kretanja kroz pametne 15-minutne gradove. Digitalna valuta i ukidanje gotovine kao platežnog sredstva. Globalno zatopljenje, razorni potresi, oluje i obilne kiše koje se pretvaraju u poplave. Visoke temperature, kad i nisu visoko mjerene, sve teže podnosimo i ne možemo biti na suncu jer ono više ne grije kao što je grijalo nekada. Namjerno potaknuti ratovi i potaknute migracije stanovništva. Situacija da nam države vode osobe koje ne štite naše interese niti interese naših država, već slijepo slušaju i služe vladarima ovog svijeta. Tko su ti vladari, zašto nam to rade i otkuda dolaze? Što nam još sve spremaju, a većina nas još spava i ne želi vidjeti ono što je očito, a kamoli malo dublje pogledati i istražiti. Po prvi puta se možemo složiti sa onim što nam znanstvenici govore, da se nešto dešava i da idemo prema kraju. Naravno, govore nam da smo mi krivi za sve promjene, ali postoji mnogo toga što oni nama ne govore, već nam namjerno skrivaju istinu. Zašto se to sve dešava? Gdje je uzrok? Tko to radi? I zbog čega radi? Više nego ikada odgovor moramo potražiti i u Bibliji, bez obzira da li smo vjernici ili nismo vjernici. Na kraju krajeva, što to znači riječ vjernik? Baš ništa. Jer biti vjernik ne znači ništa, već samo način na koji svaki pojedinac vjeruje na osnovu svojih shvaćanja i percepcija, na osnovu osobnih uvjerenja i osobnih ograničenja. Sama riječ vjerujem nije samo u religiji, zar ne? Ona se odnosi na svaku pojavu, vijest, događaj i realnost. A znamo dobro da ne vjerujemo svi na isti način. Vjerovanje je nadomjestak znanju. Jer kad znaš, tada jasno kažeš znam, ali kad ne znaš, tada se odlučuješ za vjerujem ili ne vjerujem. Vjera je osobna stvar svakoga pojedinca i ne znači da vjerujemo u istinu ako u nešto vjerujemo. Istina je nešto drugo i dokaziva je znanstvenim i provjerenim metodama. Istina je realnost koja je vidljiva, dokaziva i primjenjiva. Biblija iz aspekta vjernika uvijek ostaje u domeni njegovog osobnog uvjerenja i neke nedefinirane duhovnosti koju najčešće nadmeće drugima, kao narativ za ispravnost. Ja ovdje govorim o Bibliji kao istini koja je dokaziva, znanstvenim metodama i provjerama u cijeloj svojoj cijelosti i punini. Također, Biblija je primjenjiva za analizu znanosti, jer je napisana mnogo ranije i usprkos tome u njoj se nalaze detalji naše znanstvene evolucije, razvoj i sam završetak. Biblija opisuje i kraj, a baš smo mi generacija koja će svjedočiti tome kraju. Biblija nije samo duhovna riječ i nada za one koji vjeruju,
već je realnost istina. U njoj je sve detaljno i precizno opisano i dano nam je vrijeme kako bi mogli mi pratiti razvoj događaja. Da, ljudima koji su živjeli na početku, u ranijim vremenima, desetljećima i stoljećima, nije bilo lako kao sada nama. Kad i sami vidimo znakove kraja koji su detaljno opisani u knjizi Otkrivenja. Da, reći ćete, u Bibliji zaista piše da se ne zna vrijeme ni čas, ali također i piše kad vidite, istražite. Ali ono najvažnije što se u Bibliji nalazi jest činjenica da nam je dragi Bog dao vrijeme kako bismo mogli znati i računati. Ako vas ovo zanima, slobodno potražite na internetu i pronaći ćete web stranicu s istim nazivom kao što se naziva i ovaj video kanal. Link te web stranice ostavit ću u prvom komentaru koji će biti pinovan. Mnogo ćete na toj stranici naći sadržaja i svakog dana nešto novo, bez obzira na vaše obrazovanje, niže, više, visoko ili akademsko. Naučit ćete mnogo što niste znali. Svaki detalj koji ćete tamo naći, svaki tekst, možete slobodno i lako provjeriti i zaključiti da li vam govorim istinu ili vas lažem. Naravno, ovaj ću video morati s vremenom maknuti jer se mnogima neće svidjeti. Na toj web stranici dijelit ću s vama ono do čeg sam ja došao kroz svoja istraživanja, družeći se s nekim ljudima iz raznih domena i ono što sam osobno dobio kao milost, kaznu ili nagradu. Ne nagovaram nikog ovdje, svatko će sam, na osnovu svojih vjerovanja, uvjerenja, misli i emocija, odlučiti da li je to za njega ili nije. A ja ću poštovati svaku vašu odluku. Hvala vam što ste pogledali ovaj video. Ostavite komentar. Bilo dobar, bilo loš. Bilo da vam se sviđa, vam se ne sviđa. Bilo da mislite da govorim istinu ili da vas lažem. Ostavite komentar. A vrijeme će pokazati, kao i uvijek, da li sam govorio istinu.